Kako odabrati najbolji vodič za porod? Postoji nekoliko načina za pronalaženje najkorisnijeg vodiča za porođaj. Odabir može uključivati kombinaciju osobnog ukusa i povratnih informacija od prijatelja, obitelji, stručnjaka i ljudi u lokalnoj i online zajednici. Neke od najboljih smjernica za porođaj dolaze iz knjiga, internetskih stranica, Biltena, e-pošte i materijala iz nastave rađanja. Mnogi roditelji koji očekuju da će odabir različitih resursa biti najučinkovitiji način prikupljanja informacija koje su im potrebne. Liječnici, a osobito obstetričari, često poznaju nekoliko vrsta vodiča za porođaj i klase. Često će imati i svoje vlastito stručno znanje i doprinos brojnih pacijenata. To također može biti dobar način za izbjegavanje izvora štetnih dezinformacija. Za osobnije mišljenje, prijatelji i obitelj koji su nedavno imali svoju djecu mogu ponuditi smjernice o tome koji je vodič za porođaj najučinkovitiji. Budući da se mišljenja mogu jako razlikovati po ovoj temi, preporučljivo je usredotočiti se na pojedince sa sličnim vrijednostima ili one koji su imali poželjno iskustvo u porodu. Iako je često na i bolje konzultirati se s osobama koje su imale ili koje znaju za nekoga tko je imao iskustvo nedavno, mnogi izvori informacija mogu biti korisni već godinama, pa čak i ljudi koji sami nisu prošli kroz porod mogu znati dobri resursi. Knjižnice također mogu biti snažan resurs za pronalaženje korisnog vodiča za porođaj. Razgovor s knjižničarem i temeljito pretraživanje kataloga mogu proizvesti nekoliko korisnih naslova. o ut nekoliko knjiga na tu temu može biti učinkovit način za pronalaženje najviše osobno koristan vodič prije kupnje. Porođajine su klase još jedan učinkovit način za učenje i pripremu za proces, uz pružanje prilike za upoznavanje drugih roditelja. Neki od roditelja koji se očekuju odluče se posavjetovati s individualnim instruktorom ili trenerom. Pronalaženje prave klase ili učitelja ovisi o kompetenciji, filozofiji i iskustvu instruktora, o veličini razreda koja omogućuje adekvatnu osobnu pažnju i željenom načinu poroda. Bolnice, klinike, primalje i druge medicinske organizacije su svi dobri resursi za pronalaženje razreda. Učinkovito savjetovanje o porođaju može se pronaći i široke lepeze resursa. Knjige mogu biti korisne za redovito navođenje, kao i web lokacije od trudnoći, porodu i roditeljstvu. Mnoge ugledne organizacije i bolnice nude tjedne biltene e pošte, od kojih se neke mogu vremenski odrediti do određenog roka, tako da su informacije još relevantnije. Važno je pažljivo odabrati vodič za rođenje djeteta, jer je rađanje područje koje je posebno bogato dezinformacijama i mitovima. Nakon pronalaženja resursa, često je mudro napraviti neka istraživanja kako bi se osiguralo da je ona ugledna. Medicinski stručnjak je obično najbolja osoba za savjetovanje, ali ako se ona pažljivo ocjenjuje, korisne su povratne informacije s online diskusija. Uglednih web stranica, recenzija knjiga, ispouzdanih publikacija i obitelji i prijatelja.